nalazimo se na objektu Solani krov Špansko koji ima na južnoj strani svoga krova dvije vrste pretvornika sunčevog zračenja. Donje ploče su pločasti kolektori 10 metara kvadratnih tih kolektora koji služe za pripremu potrošne tople vode šestočlane obitelji i potporu grijanja prostora. 280 metara kvadratni je prostor koji se grije. Te ploče pretvaraju energiju sunčevog zračenja u korisnu toplinu koja se prenosi sa solarnih kolektora do dobro izoliranog spremnika topline koji vrši pohranu toplinske energije koja služi za pripremu potrošne tople vode i grijanje prostora. Cijeli sustav se ugradi za 2 do 3 dana i cijena je 58.000 kuna. U odnosu na prvotno stanje, to znači da se u Zagrebu taj sustav otplati za 7 do 8 godina. Odnosno, prije ugradnje ovih pločastih kolektora, grijanje prostora i priprema potrošne tople vode ove kuće koja je u nizu je bila 12.000 kuna. Dovođenjem dakle plina i korištenjem pločastih kolektora, solarnih kolektora, ušteda je bila 8.000 kuna. Dakle, sad preko plina i sunčeve energije plaćamo godišnje 4.000 kuna. Fotonaponski sustav u Republici Hrvatskoj, ovisi na kojem je području, može dati od 1000 do 1400 kWh sati električne energije po 1 kW instalirane snage. Primjerice, ovaj projekt u Španskom ima snagu 9,59 kW i on godišnje će dati oko 10 megawatt sati električne energije. U usporedbi gledano za šestočlanu obitelj mi trošimo 7500 kWh sati električne energije. Dakle, 25% više dajemo električne energije nego što šestočlana obitelj može potrošiti. Dakle, uzmimo da je to energetski plus kuća. Ugovor o otkupu električne energije se dobije od hrvatskog operatora tržišta energije na razdoblje od 12 godina. Sustav se upravo za to vrijeme i otplati. Tijekom dana, od izlaska do zalaska sunca, fotonaponski sustav daje najviše električne energije sredinom dana, dakle od 9 do 3 kad Hrvatska uvozi električnu energiju. Dakle, idealna je sklad između ponude i potražnje. Dakle, istosmjerna struja koja dolazi sa solarnih ćelija dolazi do pretvarača istosmjerne u izmjeničnu struju. Dakle, tu su odvodiste prednapone, istosmjerni prekidači u izmjenjivačima. 3 su izmjenjivača na svaku fazu po 1, plus još jedan dodatni. Istosmjerna se pretvara u izmjeničnu i jednostavno to je sinkronizirano sa mrežom. Frekvencija je dakle 50 Hz i napon je 230 V. Što se tiče toplinske energije, dakle, sa solarnih kolektora pumpa toplinsku energiju korisnu dovodi do donje zone spremnika gdje se vrši izmjena topline. Iz spremnika je 750 litara koji vrši pohranu toplinske energije za jedno razdoblje ako 3 do 4 dana pada kiša. Također, ovaj projekt sadrži i sustav za skupljanje kišnice. 3 toaleta i stroj za pranje rublja koristi kišnicu, tako da je ušteda oko 50% vode, pitke vode za ispiranje toaleta i stroj za pranje rublja. Ovaj projekt ima još 3 dodatna kontrolna brojila, jedno koje također mjeri sve ukupnu električnu energiju proizvedenu sa fotonaponskog sustava. Postoji jedno brojilo koje mjeri višak električne energije koji ode u mrežu nakon podmirenja potreba kućanstva. I još jedno brojilo koji je broj više i niže tarife, to je dakle brojilo koje je mjeri sveukupnu potrošenu energiju u kućanstvu.
sa ugradnjom kamene vune debljine 20 cm, kuća je u startu napravila uštedu toplinske energije od 25%. Vanjska stolarija mora biti dobre kvalitete. Preporuka je trostruka i četvrostruka stakla. Na ovom objektu su prozori i vanjska vrata od četvrostrukog stakla, dakle 3 plus 1 staklo, između trećeg i četvrtog stakla integrirana je žaluzina. Dakle, nema prostora za rolete koje gubi 7-8% sveukupne energije. Time smo još dodatno uštedili 20% na toplinskim gubicima. Hrvatska stručna udruga za sunčevu energiju je utemeljena 2004. godine. Registrirana je kao nevladina, nepolitička organizacija s ciljem promidžbe i edukacije korištenja obnovljivih izvora energije, prije svega korištenja sunčeve energije. Znanstveni podatak je da je dovoljno 20 minuta sunčevog zračenja da pokrije sve potrebe 6,5 milijardi ljudi na planeti Zemlja za grijanjem, za pripremom potrošne tople vode, za električnom energijom, za hlađenjem. Odnosno, ta snaga sunčevog zračenja koja dospije na površinu Zemlje je 100.000 puta jača od snage svih elektrana na planeti Zemlja. Republika Hrvatska je zemlja siromašna energentima. Mi uvozimo preko 50% primarne energije, mi uvozimo 35% električne energije, mi uvozimo oko 40% plina, preko 85% uvozimo nafte, što nafte i derivata, i dakako uvozimo 100% ugljen, mi nemamo rudnika. I možete zamisliti, mi bi gradili termoelektranu na ugljen, a nemamo rudnika, a ne znamo dakle ćemo gorivo dobiti. Ne zaboravimo da Njemačka i zemlje sjeverozapadne Europe, osobito sjeverne, imaju daleko manje insolacije, daleko manje sunčanih dana nego Republika Hrvatska, a imaju po glavi stanovnika daleko više ugrađenih toplinskih kolektora za toplu vodu ili fotonaponskih sustava za proizvodnju električne energije. Austrija je vodeća zemlja što se tiče ugradnje solarnih toplinskih kolektora. Kod njih je potpora države, odnosno regije, ovisi u kojem ste mjestu, i do 50% se kreće potpora. Tako, na primjer, za ugradnju solarnih toplinskih kolektora, ukoliko su to ravni pločasti kolektori, dobivate 100 eura po metru kvadratnom, za vakumske kolektore 140 eura po metru kvadratnom, plus za komplet instalaciju 1100 eura. I temeljem te potpore, danas Austrija ima po glavi stanovnika najviše kvadratnih metara ugrađenih solarnih toplinskih kolektora za pripremu potrošne tople vode i grijanje prostora. Čak do 1990. godine u Republici Hrvatskoj je postojao takozvani naftni dinar. Tako da je Makarska imala dosta ugrađenih, ne samo za hotele, nek na privatnim objektima imali su dosta ugrađenih pločastih kolektora za pripremu potrošne tople vode. Nažalost, temeljem prijedloga strategije razvoja Republike Hrvatske, energetske strategije razvoja Republike Hrvatske, Hrvatska bi za 20 godina bila ovisna oko 70% u uvozu primarne energije. Dakle, nama je prijeko potrebna potpora, jedan zakon u kojem će se masovno ugrađivati solarni kolektori koji će mogu smanjiti za 20% uvoz primarne energije. U Republici Hrvatskoj postoje dvije tvrtke koje imaju u svojim pogonima proizvodnju fotonaponskih ćelija, odnosno panela. To je tvrtka Solaris iz Novigrada, iz Istre, koja ima godišnji kapacitet oko 50 megavata i od prije 3 mjeseca otvorena je u Varaždinu tvornica solarnih panela Solvis, koja će imati u početku kapacitet oko 20 megavata. To znači sve ukupno oko 70 megavata solarnih panela će biti proizvedeno u Republici Hrvatskoj. Ali, nažalost,
malo će ti panela biti ugrađeni u Republici Hrvatskoj. Obzirom da Hrvatska nije prepoznala veliku mogućnost energenta sunčeve energije.